kaže. Svud sam pjevao u svakome bendu, ali Janko uvijek je u trendu. Svud sam pjevao u svakome bendu, ali Janko uvijek je u trendu. Sviraj Janko, malo na sve nasmo, grne miško za vas. Sviraj Janko, malo na sve nasmo, grne miško za vas. Gledanje YouTube kanal Bosanski Zeferić. Vidimo se večeras.
mu pomalu modira, pa mu samo siti sajze svira. Igra vedo, pomalu modira, pa mu samo siti sajze svira. Šta mu je? Thank you.
snage smesjamo.
ograde, tamo preko Drine, mila majko njemu miline. Bižegrade, tamo preko Drine, mila majko njemu miline. Thank you.
sela, idemo još jedno kolo. Što sam imao, ženama sam dao, ljubio sam i nijem znao. Što sam imao, ženama sam dao, ljubio sam i nijem znao.
Bogovca.
Gospodine, razvuci sastavi, molim te, da ne bi stajali bez tebe. Samo povuci gore i sastavi to. Thank you.
ostali se pića i uradi zoro, uvijek ti ravo, prava pod pozoro. Dobro, kako si, jesi dobro? Evo, dobro. Šta ima, kako se ti? Ja šta je? Čes, Jaranku. Dobro, Jaranku.
Gdje se Elvi rekao? Kako se Elvi? Dobar ti. Šta se radi? Elvi, da, jes gdje nam Jasmina? Voljda je u putu. Jo, jesi. Hadi, hadi, hajte. Jesi, jesi. Dobre, kako ti? Zema, Zema, jesi. Zema, sve smo ti ga i reći mi kad ću ovdje da li imaju. Lijego. Mada, a gdje je mjesto? A gdje otko? E, nije, e, nije. Ovu ekipu. Šta ima, kako ste, dobro? Dobro, ti. Kako ste, gospođo? Dobro, kako si ti? Evo, dobro. Jesi, kako si? Dobro, ti, Ivana, Jesi ti? Kako ste? Evo me. Šta ima? Kako ste? Dobro, kako si ti? Kako je Brko? Hajde,
Vidimo se, sve najbolje. Ako Bog da, sretne Erli momči da danas maslava. Od Bruna, Dolovski i Luka. Treba je. Jesi nas ovo malo veša? Jesi, nosim sve. Kako ide, meni se? Evo, dobro je. Samo još je malo pa nestalo sve. Samo je čok. Evo, kaže, nalazimo se u Bjelimićima. Pusti šup. Još mi se u Bjelimićima se dođe. Nadu mat. Djelovat mi se i konji. Pa ima, kako ste? Stigli ste, znači? Dobar, zdrav. Jeste, ima. Kako ste? Sve najbolje. Dobar. Vičo se. Kako su, Uljo? Aj, dobre, kako si? Evo, dobre. Gdje ste gledu? Pa ima. Kako si? O, gdje si? Pa ima. Kako? Kako? Zobi opet, ako ne zastaneš, ja ću treći za papir. Ostani onda koji je ušao u sjeve. Znači, dok su Ja nije. Ja bi uvijek. Ja nije. Češ, hidali je se, već sam puno.